Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jedno izdanje emisije Poteštat. U osnovnim i srednjim školama te na fakultetima i znanstvenim institucijama učitelji i profesori traže povećanje plaće za 4%. Štrajk se nastavlja i sutra, započeo je u petak, a sa mnom u društvu je Tinka Zemunik, voditeljica područnog ureda Sindikata hrvatskih učitelja u Splitu. Dobra večer i dobro mi došli. Dobra večer. Za početak, što kažete na izjave premijera Milanovića da je štrajk zaposlenika u sustavu obrazovanja besmislen i zapravo komičan? Ja se čudim jednoj takvoj izjavi gospodina Milanovića, jer očito je on zaboravio da je on sam morao proći svoje školovanje da bi završio fakultet. Što znači da niti prije, niti sada, niti ću u buduće cijeniti rad učitelja, nastavnika, profesora na fakultetu. Nije li, ajmo se sad nekako staviti u poziciju građana, štrajk doista besmislen ukoliko znamo da se sutra raspušta Sabor? Štrajk nije besmislen. Jeste malo nezgodno vrijeme, to su činjenice. Međutim, svaka vlast, ova ili buduća koja dođe, a doći će, bilo to u ovom ili nekom drugom sastavu, mora znati da su prosvjetari od osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja jako nezadovoljni. Da su ove zadnje od 2012. pa 2014. dva puta su im smanjene plaće. Nešto što su dobili, znači, svojim trudom, odnosno, nažalost, uvijek s štrajkom su izborili te postotke koji su imali povećanje. I onda je došla vlast koja je u dvije godine, odnosno u godinu i pol dana, to sve srezala. Znači, ostaje onim budućima koje ćemo mi izabrati da znaju da ih čeka ovo što smo ovdje započeli, ako ne uspijemo sutra, da ćemo završiti s tom drugom vlašću. Dobro, znači, ukoliko smo vas dobro shvatili, odnosno sindikalne čelnike u Zagrebu, oni su ukazali, dakle, štrajk ide do ispunjenja zahtjeva, odnosno povećanja plaća 4% ili do osnivanja tehničke vlade. Znači, čini nam se ipak da će štrajk onda možda već sutra prestati. Pa mi imamo, pozvani smo na pregovore sutra u ministarstvo u 4,5 sata poslije podne. Iza toga, kad vidimo što nudi ministarstvo, znači, će štrajkački odbor s našim tijelima odlučiti što dalje, da li prekinuti štrajk ili samo po sebi, stvarno, kad dođe tehnička vlada, oni nemaju ovlasti da mogu nešto potpisati u toliko samo povećanje. Znači, ostaje nam stvarno svima, i nama i njima, sutra poslije podne, odnosno navečer, da vidimo kakva će biti odluka samih sindikata. Nekako se sindikati konstantno ovih dana pozivaju na zdravstvo. Da su se njima povećale plaće, pa zašto ne bi i nama? Dajte, razjasnite nam o čemu se radi. Iako se ne varam, ministar Mornar je i danas spominjao, dakle, zna da su učitelji, profesori potplaćeni, slaže se da trebaju biti veće plaće, ali ne slaže se s vašim modelom od 4%. On kaže da to nije pravedno, jer bi zapravo ostali zakinuti ti stari profesori. Pa ako ministar Mornar misli da mi malo tražimo 4%, onda bi bilo dobro da on nama sutra ponudi 10%. I to bi bio sigurno jedan politički za njih, za dobivanje vlašću, odnosno glasova. Vjerujem da bi velik dio tada, oni koji su u prosvjeti, sigurno im dali glas. Znači, neka bude široke ruke, pa umjesto 4 on ponudi 10% na plaću. Zašto tražili 4%? Zato što je zdravstvo dobilo. Znači, zdravstveni radnici su dobili 4%. A osim toga, nazad par godina, kad je prosvjeta dobila samo prosvjeta 4, 8 i 10, iza toga su svi javni i državni službenici, zahvaljujući nama, dobili 4, 8 i 10. Pa onda, evo, temeljem toga smatramo da ima novca. Ne može biti u jednima ima, da drugima nema. Nama nije žao što su oni dobili, kojom srećom da su dobili i više. Ali žao što vi niste. Ali nam je žao što mi nismo dobili. Dobro, vidjet ćemo i sutra kako će teći pregovori, ali evo, već se nekako nagađa što će se dogoditi, jer ministar Mornar nije baš u razgovorima davao vama za pravo da ćete upravo to i dobiti, posebice sad pred izbore. On je nekoliko puta govorio što će se dogoditi ako pričekate 2 mjeseca, ništa se za 2 mjeseca neće dogoditi. Pa čujte, ja sam član pregovaračkog odbora i to je sam ministar nama govorio na samom sastanku pregovaračkog odbora, odnosno u procesu
samog i mirenja, to se vidi i u javnosti, svi ističu da čekamo novu vlast i da će oni nama to, znači oni obećaju nešto unaprijed, kao da su sigurni da će oni dobiti tu vlast i kao da je on siguran da će baš on biti taj ministar. Kako znamo da se svaki izbori nose neku novu vlast i nekog novog ministra. Prema tome, na to obećanje ne možemo nikako ali to prihvatiti. Obećanje vam, predizborno obećanje je dao i sam premijer. On je kazao, tako imate moje predizborno obećanje, dignut ćemo vam plaće kad dođemo opet na vlast. Tako je i to je njegova izjava 15.9.2012. godine. Kaže, učitelji i profesor su potplaćeni, oni su na prvi na one koje ćemo misliti kad nam bude bolje i onda iza opet godinu i po dana tim prvima koji su potplaćeni skine 4, 8 i 10. I to zakonom. Znači ne bira način ni sredstvo da bi umanjio. Ja bih rekla ovako da nijedan do sad ministar, nijedan premijer nisu stvarno, iako obećanjima u izbornoj kampanji svi obećavaju prosvjeti, nažalost da je prosvjeta uvijek na dnu. Pogledajte zadnjih godina koliko odlazi naših ljudi s fakulteta koji završe i odlaze van Republike Hrvatske. A što će se zapravo dogoditi ukoliko, evo, ni sutra ne budemo imali neke povoljnije rezultate, ukoliko se ne pomaknemo s ove, kako bismo rekli, mrtve točke? Znači, nije li možda bilo bolje da ste počeli štrajkati odmah s prvim danom početka škole? Jeste li o tome razmišljali? Niste se dobro tempirali? Ne, da biste išli u štrajk, potreban je postupak mirenja, tako je. Prema tome morate se držati zakona. Rokova i vezano za to jednostavno je postupak, znači moramo se točno toga, znači ne možemo onda kad mi želimo, evo sad ćemo sutra. Znači proces svoj prema zakonu mora teći. I je li visoko školstvo prekinulo pregovore s ministarstvom? Oni nisu potpisali uopće kolektivni ugovor i oni su prekinuli pregovore kao što smo mi. Mi imamo samo sreću drugu mi iz srednje škole što imamo potpisan kolektivni ugovor. Tražili smo izmjene i dopune kolektivnog ugovora i to je već po treći put. Znači, jednostavno se ostalo na ovom procesu. S tim, ja bih rekla da su imali volje i želje, onda su mogli, kao što su i do sad to radili, potpisati sporazume, primjene, pa recimo da to bude od 1.1.2016. godine. Znači, to ne znači da bi nekoj budućoj vladi, kako premijer znao, stvaralo opterećenje. Tako je, jer se proračun, ovo je samo privremeni proračun za 3 mjeseca, prema tome ta sredstva su se mogla predvidjeti za sljedeću godinu. Kad ste ga već sad spominjali, on je konstantno u medijima davao izjave da je to jako ružno, da zapravo ne može opteretiti proračun nekoj drugoj vladi, kao što ste vi sad rekli, na primjer, od 1.1.2016. godine, pa je među ostalim i rekao da on nije kao Sanader, da ne možete se ponašati kao prema Sanaderu i prema HDZ-u. Ucjenjivački. Ne, ovo nisu ucjenjeni. Onda bi ga pitali kako je on mogao, znači, osigurati sredstva za zdravstvo. Smatramo da je mogao na isti način osigurati sredstva i za prosvjetu. Je li možda ovdje riječ o prioritetima? Ako ćemo tako gledati, ili je možda doista zdravstvo bilo više novca oduzeto? Pa ja mislim da je to više onaj, zavisi vam kojeg imate ministra. Naš ministar nije ni jednoj političkoj stranci, koliko znamo. Gospodin Mrsić, oni i ministar zdravstva znamo koje su stranci. Prema tome, onda vam više naginju. A i sami su po struci liječnici. Jedan i drugi, normalno da će naginjati zdravstvo. To je potpuno normalno. Nas samo čudi, možda da je naš ministar politički jak, da bi se on više mogao izboriti u vladi, da za prosvjetu osigura, pa makar to i u budućnosti počelo od 1.1.2016. godine. Premijer je danas spomenuo i da je ovaj štrajk borba sindikalnih čelnika za fotelje. Što vi kažete? Tko se ovdje bori za fotelje? Za fotelje se ne može niko boriti, zato ja mogu govoriti o osnovnom školstvu, jer je kod nas, da bi se išlo u štrajk, mi smo provjeli izjašnjavanje kod našeg članstva. Prema tome, članstvo je reklo za štrajk, a ne naša predsjednica niti tijela. Mogu govoriti o nama, vjerujem da su tako i drugi, jer našoj predsjednici nije sad izbor, njoj je izbor tek za 2 godine, kod nas ne može biti izborna kampanja, također ni srednjim školama. Vilim Ribić, on nije predsjednik sindikata, nego predsjednik velikog vijeća njihovog, prema tome to je njegova
izjava strašno začuđujuća, jer mi nismo političari, nego sindikati koji se bore za radnička prava. Znači, stvarno tu čelnici ništa ne dobivaju po tom dijelu da bi sad sebi osigurali mandat, kao što oni sebi pokušavaju osigurati mandat. Sutra ujutro nastava počinje u 8 sati, odnosno nastava će započeti u onim školama koje ne štrajkaju ili gdje ravnatelji uspiju organizirati nekakav oblik nastave. Naravno, sve je sad na ravnateljima, mogu li oni to organizirati ili ne mogu. Kako je stanje bilo u petak? Koliko je škola, osnovnih škola na području Splitsko-dalmatinske županije štrajkalo i očekujete li možda sutra još veći odaziv ili pak manji? Sutra očekujemo još veći odaziv. Zato što naše članstvo zna da smo sutra poslije podne pozvani na pregovore. Što se tiče u postocima članstva, 75% članstva našeg sindikata hrvatskih učitelja je bilo u štrajku, odnosno 68% svih zaposlenih na razini županije. Znači o toj brojci. S tim da su naši podaci od ministarstva se oni se razlikuju, nisu isti, zato što su podaci, ako učitelji svi štrajkaju, a ne nastavno osoblje ne štrajka, vodi se kao da škola radi, što je apsurdno. Jer ako nema učenika, odnosno djeca su došla pa su vraćene, vratili su ih ravnatelji kućama jer nije mogao uopće organizirati nastavu, ili ostane jedan samo učitelj, to nije rad. Oni su pisali da djelomično rade. Znači, podaci sa koje su dostavljaju škole uredima državne uprave, a uredi ministarstvu, tu uvijek je tako bile da se potpuno razlikuju. Dobro, danas je ministar Mornar rekao ako ravnatelj ne organizira nastavu, bit ćemo poslana inspekcija zašto ju nije organizirao. Kako će, s kime i kako će organizirati? Recimo, uzmimo pretpostavku da sad u jednu školu dođe 500 učenika i svi su učitelji u štrajku. Znači da bi ravnatelj trebao biti mađioničar da bi mogao zbrinuti 500 učenika. Mislim, on je očito zaboravio organizaciju nastave, pogotovo u nižim razredima. A kako mi znamo da će roditelji, nisu primjerene izjave ni ministra, da on kaže da će djeci dobiti neopravdane sate. Mm-hmm. To ne može. Pa neće ministar djeci davati neopravdane. Zapravo, on je prebacio lopticu na ravnatelje. Rekao ne, on je prebacio lopticu na učitelja. Pa koji će učitelj dati djetetu neopravdanom sate ako sam ja u štrajku, a to je dijete došlo u školu i vratilo se natrag. Ako misli o sigurnosti djece, onda ne može on biti taj koji će odlučiti sutra hoće li dijete doći u školu ili ne, nego će odlučiti sam roditelj. Znači, a što roditelj, vi apelirate roditeljima? Što im kažete ovom prilikom? Dođite, ne dođite? Ne, ja sam i ove sve dane govorila, ja nisam. Moji čelnici, stvarno oni kažu da... Oni su rekli ne šaljite djecu u školu. Ja ne. Dijete ima pravo da dolazi u školu, međutim, roditelj je taj koji će o tome odlučiti. Svaki roditelj koji vode brigu o svojoj djeci, zna da mu je peta škola štrajkala, normalno da će ostaviti dijete kući, nego da se mora brinuti gdje će to dijete kad se vrati iz škole završiti. Prema tome, ja vjerujem da svi oni roditelji, pogotovo gdje se štrajkalo u petak, da neće poslati djecu ni u ponedjeljak. Svi ovdje kažu... A ona djeca, ispričavam se, koja dođu, koja stvarno, mi najčešće imamo to u produženom boravku, znači ta djeca koja ili roditelj stvarno nema gdje ostavi, dođe u školu, sigurno ćemo se brinuti, osim, bez obzira što smo u štrajku, tu ispomoć ravnatelju, jer mi to kao kolege vodimo računa i o takvoj brizi djece. To ne znači da učitelj radi. Dobro, sad govorimo da pojasnimo malo našim gledateljima o osnovnom školstvu u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji, da ne bude dakle zabune, posebice ona djeca evo koja dolaze u školu i prijevozom, možda i više kilometara. Pa što se tiče prijevoza, to su obično znači naše škole koje su u Zagori. Ravnatelji znaju ako će mu se učitelj izjasniti da će svi štrajka, normalno da neće niti organizirati prijevoz za učenike. Ili taj autobus koji dovede djecu, vratit će ih i natrag. Prema tome, stvarno je velika odgovornost na ravnatelju, uvijek je bila, pa i sada. Ali inspekcija po tom pitanju ne može nikakvu kaznu, ma što
god govorio naš ministar. Zapravo, premijer je i danas rekao da sve ovo iritira roditelje, s obzirom da se želi iskamčiti nešto što se učiteljima, profesorima, nastavnicima uopće ne može dati u ovom trenutku. Roditelji su, vidjeli smo i ankete posljednjih dana, nekako podijeljeni. Kažu, ok, u redu, zaslužuju štrajk, ali zaslužuju naša djeca ići u školu. Neki vas podržavaju, neki vas ne podržavaju. Pa uvijek je bilo tako da roditelji imate različito, da će roditelji razmišljati. To je njihovo pravo da različito razmišljaju. Međutim, nažalost, učitelji se, znači sindikati, a tako učitelji se teško odlučuju na štrajk. Znači da im je došla, mi bi rekli, voda do grla. Ali vi svaku povišicu dobijete preko štrajka? Nažalost, nažalost, ali je istina. Nažalost, znači i sutra ako ne dobijemo, ako se ne dobije nikad ništa, ako nam se ne ponudi, to ne znači za 2 mjeseca, 3, obično tako imate povratnu, odnosno uspjeh se osjeti nakon 2-3 mjeseca. Mi smo 99. smo zaboravili Pugelnicu, kad smo 15 dana štrajkali, kad je vlada ta donijela odluku i tjedan dana ranije je završila školska godina. Mi nismo tad osjetili taj naš štrajk u novčanom dijelu. Nakon 5 mjeseci smo dobili povećanje plaće na 3, 5, 7 i 9. Znači, tek iza toga. Svaki štrajk, pa tako i ovaj, će sigurno donijeti rezultate. Ne možda sutra, preksutra, ali za 1-3 mjeseca sigurno hoće, jer imamo takvo iskustvo. Nažalost, mi bismo bili najsretniji kad ne bi uopće dolazilo do štrajka, što znači da vlast, kogod to bio u njoj, ima osjećaj, odnosno za tog učitelja, jer nije samo nego podcijenjenost, da ne kažemo o svim drugim materijalnim stvarima, što, odnosno pa samo i dijete, odnosno da li dijete, kad dolazi učitelj sa 35 godina staža, 40, već je pred mirovinom, da li će doći u razred nasmijan, vesel, bez obzira na njegov odlazak ubrzo u mirovinu ili tako mladi kolega sa 25 godina života, kad dolazi u školu, nije vam isto kako će ga dijete gledati. Odnosno, da li ćete vi doći, mi bi rekli, smrknuti, veseli, nasmijani. Uvijek morate biti nasmijani zbog te djece. Ali uvijek se sve preko djece i prelama, pa tako, naravno, i vaši zahtjevi, posebice. Preko djece, jer s njima radimo. Možda da mi radimo s papirima. S papirima, da radimo u HEP-u, mi bi isključili struju, ali to ne možemo. Jednostavno je takva vrsta posla. Posebi se nekako pred kraj školske godine, tu su i roditelji najosjetljivi i djeca, naravno, svi čekamo te posljednje dane za ispravak ocjena i sve, i onda nam, evo, učitelji krenu u štrajk. Sva sreća da sad nije takva situacija, ali nekako se da iz vašeg govora čuti da bi to moglo biti pred kraj prvog polugodišta. Ne znamo, ne možemo reći unaprijed, ali ako vlast koja bude imala sluha za učitelje, onda vjerovatno možda nikad više nećemo štrajkati. Nikad se ne zna. Hoće li vam ovi dani provedeni u štrajku biti plaćeni? Po ovoj izjavi premijera hoće. Mislim da bi to bilo za njega političko samoubojstvo ako ne bi platio štrajk. Bojite li se vi možda da u nekom slučaju ipak neće biti plaćen? Ne, pa ljudi znaju biti po mjesec dana iz drugih sustava da budu u štrajku, pa nisu postavljali pitanje hoće li biti nešto plaćen ili neće. Ako budu trebali nadoknađivati ove sate, naplatit će se na drugi način. Prema tome, vjerujemo ono što je rekao premijer danas, izjavu jučer već kada, da će štrajk biti plaćen, jer kažem, izborno je vrijeme, pa onda vjerovatno misli na svoje izbore. Kako sada stvari stoje, štrajk će vjerojatno okončati se, kako god bilo, ili prekinuti, bolje možda rečeno, već sutra poslije podne, ali očekuje nas možda opet za 2-3 mjeseca, kao što smo i malo prije govorili. Koliko bi u tom slučaju, ukoliko dođe do tog štrajka, on mogao trajati? E, to ne zna nitko od nas. To stvarno, jeste li vi spremni krenuti u dugotrajan štrajk kao što ako, tu zdravstvo radimo? Kad bi bilo u dugotrajan štrajk, onda kod nas je uvijek da se provede anketa među ljudima, među našim članovima i što oni kažu u dijelu, tako će i biti. S obzirom kad se počelo, znači, ići govoriti o štrajku, o mogućnosti štrajka, pa kad smo htjeli provesti anketu koju jesmo među našim članstvom, iskreno rečeno,
Ja osobno, znači, sam očekivala da ljudi neće možda u ovom momentu biti, jer imate vi različiti među samim učiteljima koji su normalno u različitim strankama, pa ću reći nije sad vrijeme zato, jer za nas nikad nije vrijeme, jer su djeca u pitanju kako drugi misle. I sam, znači, samo izjašnjavanje da je to 75% članstva reklo da je nezadovoljno, pa baš da je sad vrijeme. Tako da je to poruka novoj vlasti, da se stvarno s učiteljima netko treba početi baviti na način da se njihovo dostojanstvo, da imaju jedan status u ovom društvu. Međutim, vidjet ćemo, znači ispred nas je vrlo skora budućnost. Pa hoćemo li se mi opet ovdje nalaziti, govoriti o štrajku ili ćemo pohvaliti vlast koja bude tada, evo, učitelji su nešto dobili, ali bez štrajka. Vi ste u svakom slučaju htjeli biti prvi na listi. Kad se bude odlučivalo, evo, njima ćemo dati prvima, oni su ipak se predbilježili. Mislimo da smo zaslužili da napokon budemo prvi. Ovih dana u javnosti izašlo je pismo jedne profesorice koja ne vidi smisla u štrajku. Vjerujem da ste ga možda i pročitali negdje po medijima. Kaže da je potrebna reforma kojom će se odvojiti žito od kukolja, da neradnik više neće biti zaštićen kao lički medvjed u školi. Kaže da je koncept napredovanja zapravo nakaradan i da uopće ne podržava štrajk, nego već traži reforme, korijenite reforme u školstvu. Pa ja bi za kolegicu koja je napisala to pismo, ona je očito politički vrlo aktivna. Ili ima dobru, možda joj suprug, supruga ili u obitelji, dobru financijsku situaciju i onda zato kaže da ne podržava štrajk. Napredovanje u sustavu, što se tiče, naši učitelji mogu napredovati u mentore i savjetnike. Nažalost, njih je vrlo mal broj u odnosu na broj zaposlenih učitelja. Jedno je što je jedno vrijeme ministarstvo bilo, ja ću reći, zamrzlo to napredovanje, znači da nije imalo novaca za platiti dodatno, jer je njima plaća nešto veća, odnosno onaj tko je mentor ili savjetnik. A imamo različite načine da ljudi koji su izvrsni učitelji, jednostavno ne žele napredovati u svojoj struci. Ne žele da imaju ta zvanja mentora i savjetnika. Izvrsni su. A onda s druge strane imate učitelja koji stvarno želi i dobar je, pa se onda sukobio s ravnateljem. Pa mu ravnatelj osporava to napredovanje. Činjenica je da bi trebalo više, što kaže ona, radnik ili neradnik. Tko je taj ko može sad, još uvijek mi nemamo takav procjenu da možemo utvrditi da li je neki učitelj radnik ili neradnik. Svugdje ima u svakom poslu, pa možda i u našem, što je i normalno za očekivati. Međutim, tko može reći, ako imate jednom razu 30 učenika, jedan će roditelj reći da je izvrsna učiteljica, drugi će reći roditelj da je učiteljica vrlo loša. Tko je taj na koji način procijeniti, odnosno dokazati vrijednost nečijih grada. Još nema takvih parametara da se može to nečiji rad. Ovo što su počeli na kraju ili što imaju pogotovo u srednjim školama, a imali smo kad se počeo uvoditi HNOS, koji je, nažalost, jer svaka vlast hoće nešto novo. Revolucionarno. Tako je. I onda kako dođe druga, umjesto da nastave ono što je dobro, da se nastavi ono što je loše, da nastoje popraviti, tako i u tom dijelu. Da li će, kaže, idu djeca na takmičenja, ova takmičenja koja se odnosu na gradsko, odnosno unutar škole, pa gradsko, županijsko, državno. Ne znači da je taj učitelj dobar ili loš. Vi možete možda doći na nijedno takmičenje jer imate takvu generaciju djece. Znači, nemate izuzetno kvalitetno dijete ili dijete koje ne želi ili roditelj dodatno s njim ne radi. To ne znači da je učitelj loš. Ili ono dijete koje je otišlo visoko na državno natjecanje, da je baš izričito taj učitelj izričito dobar. Ne, tu vam se spaja jedno i drugo. Učitelj, učenik, roditelj koji u tom dijelu sigurno pripomaže. Jer samo dijete i onaj ko želi. Znači jedno, drugo, treće su povezani. Kao u jednom krugu.
Dobro, ajmo još jednu stvar razjasniti prije no što krenemo na pauzu. Kolike su plaće učitelja u osnovnim školama? Neki kažu da su ispod prosječne plaće, neki kažu pa nije to baš tako. Ima i onih dakle, koji imaju 7-8 tisuća u školama. Dajte vi nam sad iz prve ruke kažite u čemu je zapravo problem. Pa to je vrlo lako izračunati. Neki kažu lako je manipulirati sa plaćama. Ne. Naš učitelj početnik, znači onaj koji nema stručni ispit, ima startni koeficijent 1,06. Kad vi uzmete da je osnovica 5100 kuna, pomnožite, to je u bruto. Znači to je bruto. To je vrlo lako izračunati. Pa onda uzmite osobu koja ima 10 godina staža, ima još jedan dodatak, ili ona koja ima položen stručni ispit, 1,25 mu je početni koeficijent. Sad mu izračunajte, puta 5100, to vam je oko 6800 bruto. Govorim o bruto. Znači, netu može imati učitelj 4800, 5200, najviše, to mi je sad jedan učitelj koji ima 22 godine staža i kaže, Tinka, ja ću dati svoju platnu listu, molim te, ponesi ministru pa da vidi kolika je moja plaća. Znači, kolika je plaća? Njegove 5500 kuna, 5550 kuna. 21 godina staž. Prosjeti. Prema tome, naš po statistici u Hrvatskoj je 5800 prosjek. Da, slaže se ministar, potplaćeni ste zapravo, ali opet kažem, evo, nije trenutak zatražiti veću plaću. Kaže, vi radite odgovoran posao, učite djecu, odgajate djecu i s tim se slažu do duše, moram priznati roditelji, da vam treba dati doista veću plaću, jer ipak ste vi zaslužni za generacije i generacije. Treba motivirati te učitelje. Točno. Međutim, jedan učitelj, vrlo često su nam prije spočitavali što vi želite, 3 mjeseca ne radite. Sad već više to ne govore. Zato što je, imamo naš, uvijek smo imali, znači na isti način. Onaj koji je razrednik, njemu je još najteže. A i drugi učitelji ostaju negdje do jedno 10.-7. u školi i vraćaju se oko 28. Znači, oni samo imaju sreću što svoj godišnji odmor mogu koristiti u cijelosti. Pa se onda čini kao da imaju cijelo ljeto godišnji odmor. Sve drugo dolaze u školu kad završi nastava, znači imaju završiti drugi dio, ili sad prije nego što je počela nastava, oni su vam već rada s djecom, pripremali se, unosili svoje planove, programe, dogovore prema tome ili svaki dan sjednice. Rijetki su oni da nisu sebi su mogli dozvoliti luksus pa da kad mu završi školu, oni godišnji odmor da nije došao u školu. Znači, vjerujem da je u velikom dijelu samih i roditelja i uopće javnosti da što želite, ono što su prije govorili, što želite 3 mjeseca ne radi. Znači, taj dio se već donekle, ja ću reći, otišao je. Osvijestili smo se, tako je. Nije ni jedna vlast, pa ni ova, ni ona buduća, nije samo odnos kroz novac, nego uopće status učitelja u našem društvu. Uopće. Ne samo kroz plaće. Mislite da bi se situacija promijenila da resorni ministar dolazi iz sustava obrazovanja? Pa, da je prošao onaj od početka možda u školi, da je sjedio, da je bio nastavnik, da bi onda možda shvatio probleme? Vraćajući se koliko je bilo ministara, mi se vrlo često volimo prisjetiti ministrice Vokić. Ona je došla direktno iz razreda i vratila se direktno u razred. I jedino je ona po nama, gledaju sve druge ministre, ali nije imala tada jaku ona političku moć na toliko, jer je ono što je tražila nije mogla dobiti, pa je dala ostavku. To znači biti ministar prosvjete. Mi smo do sad imali vrlo često ministre zdravstva. Da li oni mogu razumjeti? Ne, mi smo se nadali kad je došao ministar Mornar, koji je ipak profesor na visokom, na sveučilištu i da će on pokušati. Međutim, on politički nije jak. On je osoba koja nije u politici. Bar po onome, možda on jeste, ali da se ne zna.
Znači da ni on sam nema jaku politiku, možda bi on i dao da se o njemu samo radi. Možda da je on neki jaki SDP-ovac, jer su oni sad na vlasti, ili možda HNS, nije bitno, znači tko je u koaliciji s njima, možda bi se uspio izboriti. Znači, ovo je poruka za u buduće. Za u buduće, tako je. Ajmo kratko predahnuti pa se vraćamo ponovno na ovu temu. Poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz Potešťat. Isprekidane i spore veze, stvar su prošlosti. Potreban je netko tko razmišlja o velikim, ali i malim tvrtkama. Netko tko jamči vrhunsku optičku tehnologiju. Najnapredniju fiksnu telefoniju. Besprijekoran prijenos podataka. Neusporedivu brzinu interneta. I najmodernije cloud usluge. Potreban je netko tko je kvalitetniji, fleksibilniji i brži. Metronet. Telekom za vašu tvrtku. Već 10 godina s vama. Jukić Dam. Jukić Dam. Sve vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara. Iskustvo rada na više od 5000 objekata. Završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske. Visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija. Posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukić-dam.hr. Turističko-ugostiteljska škola Split raspisuje natječaj za upis polaznika obrazovanja odraslih za zanimanja, usavršavanja i osposobljavanje u sektoru turizma i ugostiteljstva. Pridružite nam se i ostvarite svoje ciljeve. Daj pet za znakova svijet! Stop, stop! Dobro, Amadeuse, čuvajte nas, pazite nas, jesu naša srca pa. Vaša nam se pomoć treba, da rastemo bez straha, da rastemo bez straha. Idemo! Poštujte naše znakove! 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 Jeste li znali da za proizvodnju tone papira treba posjeći čak 24 stabla? Zato usvojimo dobru naviku, odvojimo papir i odložimo ga u poseban spremnik kako bismo ga pripremili za proces recikliranja. Reciklirajte papir i vi. Naviku usvojimo i otpad odvojimo. Tvrtka Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Visoka škola Logos Centar u Mostaru izvodi programe obrazovanja četverogodišnjeg i trogodišnjeg trajanja, a po bolonjskom procesu. Postani student i prepusti nama odgovornost i čast da vodimo brigu o tvom obrazovanju i o tvojoj budućnosti. Moniku. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag i dalje pratite emisiju Potešťata. Sa mnom je i dalje u društvu voditeljica područnog ureda Sindikata hrvatskih učitelja u Splitu, gospođa Tinka Zemunik. Gospođo Tinka, tijekom emisije dotaknuli smo se reforme obrazovanja. Hrvatsko školstvo je već godinama u reformi i nikako da vidimo zapravo rezultat svega toga. Što se osnovne škole tiče, nekako mi se čini najrevolucionarniji HNOS. U kom je on uopće fazi i što vi mislite o školstvu koje će trajati osnovnom školstvu 9 godina? Pa, HNOS je jednostavno zaustavljen. Šteta je ako se uložili su se ogromni novci
da se to vlast koja je došla nije nastavila, znači uzela ono što je dobro, ako je nešto bilo loše, mijenjala. I to je jednostavno zastalo. Da li će možda ako dođe opet ista vlast nastaviti u tom dijelu? Žalosno je što bez obzira tko bude na vlasti, što se ne nadograđuje. Znači, ako su već počeli ima prema zakonu o osnovnom i srednjem školstvu, to nacionalno, što već govore nekoliko godina da bi bilo devetogodišnje školovanje, znači, odnosno ta prva godina kao sad što su male škole, preškolci, pa bi bio prvi razred. Ova tri mjeseca je sad predviđeno, radi se kurikulum nacionalni. Tu su stvarno stručnjaci, odnosno ljudi iz prosvjete, iz učionice. I vjerujemo sigurno da će napraviti jedan dosta dobar kurikulum. I sad se postavlja pitanje, kad dođe nova vlast, da li će se nastaviti s time. I tu je naš najveći problem. Mm-hmm. Znači, jedni započnu, drugi ne dovrše i onda svaki put nešto novo. Do kada? Postavljanje, to je također bacanje i vremena i novca. I novaca i vremena. Kad govorimo o reformi i nečem revolucionarnom, zapravo očekuje se od bilo koje vlasti da se uhvati u koštac sa ukidanjem škola, odnosno područnih škola, malih škola na otocima u zaleđu. Međutim, ne vidimo model po kojem bi se to uopće radilo. Što vi mislite, je li to tako jednostavan posao i kojim kriterijima bi se mogli i trebali voditi? Pa, prema pedagoškom standardu koji je donesen još 2008. godine, škola se može formirati ako ima najmanje 150 učenika. Mi znamo da jako puno ima škola ispod tog broja učenika i one su kao samostalne za sebe. Vrlo teško i svake godine i mi sami se bojimo da će doći do toga da se smanjivaju broj učenika u razredu ispod 10, pa da će se onda vršiti kombinacije razreda ili ugasiti ta mala područna škola koja nema 10 učenika i više. Međutim, svaki ministar, pa i ovaj, ove godine, znači nisu posegnuli za takvom rigoroznom mjerom, što nama znači s jedne strane da učitelji onda postaju organizacijski višak, ali ih zbrinjavamo u škole gdje ima potrebe, ali se javlja problem što s tim učenicima na način da li će djeca biti u kombiniranom razrednom odjelu ili da li će se djeca možda prevoziti u matičnu školu. Mm-hmm. S druge strane je stvarno nelogično da mi u okrugu od nekih 15 km imamo tri centralne škole, nijedna od njih nema više od 70 do 80 učenika, što ne mogu biti područne škole. Znači, od tri bude jedna centralna i ove su druge područne. Takvi sistem imamo u školi Trilju, koja ima nekoliko svojih područnih osmogodišnjih škola i dosta malih područnih škola, ili naš Vrgorac, ili cijeli Krk je na isti način. Međutim, zašto nijedan ministar, odnosno nijedna vlast, kad već i možda i odlučen? Zato što su kod nas svako dvije godine izbore. Onda su nam izbori, sad je na razini države, iza toga dvije godine tamo kad netko počne to, na razini županije. I jedino ako se dogodi da se poklope izbori županije i države, možda bi se u tom dijelu onda vlast, ja ću reći, posegnula za tom mjerom. Ali dok možemo odgađati, ali dok odgađamo. Se može, da, to se pokušava se odgađati dokle se god može. A do kada će se to, mi ne znamo. A s druge strane, to financijski košta županiju. Prijevoz je jako skup, a onda imamo, ako bi se odlučili da se područne škole ugase, pa djeca putuju centralnu, to je onda za djecu. To su ipak djeca od 6 godina, 7, to je ustajanje ujutro u 6 sati, odlazak u centralnu školu, povratak kući u 2-3 sata, mislim da to još uvijek zbog same djece ne bi mogli sebi priuštiti i da bi tu bio velik bunt roditelja. Non stop se godinama spominjalo društvo znanja. Hrvatska postaje društvo znanja, trebamo postati društvo znanja. Što je s tim? U posljednjih godinu, dvije nitko ne spominje društvo znanja. Pa zato što naše su škole vrlo slabo opremljene. Znači, mi moramo početi ulagati u opremanje škola. Bilo bi normalno da svaka učionica ima internet, laptop, kompjutere, da djeca, znači, u tom dijelu.
Mi se vrlo često, još uvijek dosta je škola gdje imate samo kredu i ploču ili ono što dolazi, donosi sam učitelj iz svoje kuće. Što znači da je materijalno su škole vrlo loše opremljene pojedine. Dok druge onda imate oni koji se bolje izbori, ja to tako kažem, onaj koji se ravnatelj bolje izbori prema županiji, imate ekstra da ostanete zapanjeni. Znači gdje je ravnatelj menadžer, ne znam kako bi drugačije rekla jer oni i trebali bi biti menadžeri. Znači imate razlike u tom dijelu, znači financiranja i opet razlike od županije do županije. Dobro, samo ćemo se još kratko osvrnuti na novi pravilnik o radu. Zapravo imamo sad unificirana pravila u svim osnovnim školama, u svim srednjim školama, kako pravila ponašanja učenika trebaju izgledati. Pedagoške mjere, pravilnik o pedagoškim mjerama. Tako je. Što to znači za osnovnu školu, a što bi to značilo za srednju? Vi ste evo, iz hrvatskih učitelja, kompetentni ste za osnovne škole. Što se to kod vas mijenja? Pa, kod nas ne baš puno, izuzev što je, ali to je bilo i prije, da se dijete, znači ako je najvećom tom strožom kaznom, može se prebaciti u drugu školu. Ali sami su mi učitelji rekli imaju se jedan dodatan problem. Roditelj može djetetu opravdati 3 puta tijekom godine izostanak. Međutim, ako dijete izostane recimo 2 dana kad su viroze, nije se javio liječniku, ima temperaturu, do sad bi to roditelj mogao opravdati, sad će biti prisiljen da se javi liječniku da sa ispričnicom liječničkom, tako da se u tom dijelu može biti ponekad, znači stvori se jedan dodatan problem zbog samog roditelja i djeteta, takvih imamo, imat ćemo situacija. Inače, što se tiče osnovnih škola, nema, bar nemamo do sad takvih velikih ekcesa kao što to zna biti u srednjim školama, tako da se on neće, ja ću reći, ništa baš bitno promijeniti, odnosno da bi mogao omogućiti učiteljima da se te pedagoške mjere, možda za neke učenike, ipak budu strože. Ali ne, za sada je najstroža da se učenika prebaci u drugu školu. A je li pritisak veći u osnovnim školama na učitelje ili pak u srednjim, kad je riječ naravno o ocjenama? U osnovnim školama je pritisak kad dođe kraj školske godine 8. razred, 7. i 8. razred. U srednjim vjerovatno 4. razred kad je za fakultete, 3. i 4. Iako uvijek van ima pritisak roditelja pre kraj školske godine, bez obzira, tu su dosta... Ja bih rekla, ja zamjeram učiteljima koji svoj stav, svoj kriterij ne drže do kraja. Ne smiju popustiti. Daj djete tu priliku, ali ako ima stalno negativno, to, pa mu zaključiš 2, to negativno utječe na druge učenike koji su se cijelu godinu trudili. Znači, evo, u tom dijelu možda je, sad će biti puno lakše učiteljima jer je stupio na snagu izmjene i dopune Kaznenog zakona. Pa onda svaka prijetnja učitelju je, komu prijeti bilo roditelj, netko drugi, znači pa i u tom dijelu će pripomoći učitelju da ostane dosljedan svog kriterija. Ako bi se naravno učitelj zapravo odvažio i tužio tog roditelja? Pa to je opet i sam poslodavac, ravnatelj školi, jer je dužan zaštititi svakog učitelja, ne samo učitelja, nego svaku zaposlenu osobu u toj ustanovi. Bi li se pritisak na učitelje u osnovnim školama, posebice 7. i 8. razred, možda smanjio ukoliko bi se i u osnovnoj školi uvela državna matura? Možda bi sigurno. Dalo bi se i o tome razgovarati. Dalo bi se sigurno o tome razgovarati. Imamo dakle pravila ponašanja za učenike u svim školama, trebali bi se isto ponašati i za isto ponašanje bi trebali dobiti iste kazne. Imamo li zapravo nekakav pravilnik da učitelji uče djecu isto u svim školama? Nekako da se ti kriteriji izjednače. Znamo da kriteriji u jednoj školi i drugoj školi nisu isti. Zapravo u istoj školi kriteriji nisu isti. Pa u istoj školi su vam različiti zato što su vam različiti sami učitelji, pa različito pristupaju određenom problemu. Znači imate neki isti problem, uzmimo 2-3 učitelja, isto kao kod učenika. Znači različito pristupanje.
Netko će to riješiti bez problema, a netko će možda riješiti uz pomoć roditelja, a netko će riješiti uz pomoć roditelja još nekog, znači različito pristupanje. Može li se to riješiti nekakvim pravilnikom? Ne može, ništa se ne može riješiti nekakvim pravilnikom, nego samim odnosom komunikacije učitelja, učenika i drugih institucija. Gospođo Zemunik, imamo li višak ili manjak nastavnika u Splitsko-dalmatinskoj županiji? Je li točno da je 915 nastavnika u osnovnim školama tehnološki višak? Ne, 915 nije točno, nemoguće. Jedino ako se misli u cijeloj državi, u našoj županiji je bilo organizacijski višak 4 učitelja razne nastave i možda po prethodnoj nastavi u dijelu jedno 35 do 40 sad brojko, ali je bilo dosta potreba za zapošljavanjem, tako da su se oni bez problema zaposlili u druge škole. Znači, ovo je bila generacija da je 36 učitelja novih moglo ući u sustav, što znači jedna generacija odlaska učitelja u mirovinu, a s druge strane u nekim školama je došlo do povećanja broja raznih odjela, odnosno do većeg broja upisa učenika u prvi razred. Je li dalje problem s nastavnicima matematike i fizike i zašto je godinama to zapravo bio problem? Najprije je zato što je izlazio mali broj kadra sa tog fakulteta. Sad još uvijek nedostaje profesora fizike. Primijetila sam da vrlo lako se mogu zaposliti profesori geografije, zbog čega ne znam, ali znam da ih je malo. Dok vrlo teže će se zaposliti recimo profesori povijesti, razne nastave, zatim stranog jezika. Ali ove godine je otišla jedna generacija matematičara u mirovinu, pa je zato bilo i 15 do 16 radnih mjesta slobodno. Ja se nadam da će svi ti moji profesori, jer ima čak nestručnik, znači koji predaju matematiku, nije se moglo naći na Zavodu za zapošljavanje. Mi imamo recimo susjedna nama županija, Šibenska i Dubrovačka, oni muku muče sa profesorima matematike. Nema ih. Jednostavno ih nema. Koliko su naši učitelji spremni odlaziti u druge županije ili u druge gradove u istoj županiji da bi zadržali svoje radno mjesto? Jesu. Tu već više ne biraju. Znači, stvarno je došlo vrijeme da ne biraju gdje, samo postoji li mogućnost putovanja. To pitaju. Znači, pa čak odlaze i na otoke, iako su otoci jako skupi preko ljeta, vrlo teško inače nalaze stanovanje, pa je to dodatan jedan problem, a plaće su male, nemaju od čega platiti, odnosno da bi normalno funkcionirao život, ali ne biraju, stvarno odlaze, tako da ima naših kolegica koje putuju u Šibensku, Primošten, predaju matematiku, sam grad Šibenik, tako u Dubrovačku županiju, znači ne biraju, stvarno više ne biraju, nego samo traže bilo gdje za zaposlenje. Koliko nam onda u Splitsko-dalmatinskoj županiji zapravo nedostaje učitelja, posebice evo matematike i fizike, jer smo o njima govorili, a koliko ostalih? U odnosu na matematiku, znači mi smo imali sad potreba za zaposliti 15 do 16 radnih mjesta. Sad kad prođe ovih jedno mjesec dana, vidjet ćemo da li su sve škole dobile stručne osobe. Zatim, znači ovaj mjesec i pol do dva, dok ne počnu natječaj, jer će nam se dogoditi da se na te natječaje javljaju kolege iz druge, znači iz države, iz Slavonije, vrlo često se znaju u zadnje vrijeme, vidimo po natječajima da se javljaju, onda bismo mogli znati točno koje kadra koliko nedostaje ako je ravnatelj mora uzeti nestručnu osobu, znači osobu koja nije završila taj fakultet. Onda bi se točno mogli znati ti podaci. Kad prođe to vanje, jer bez natječaja se mogu zaposliti do 60 dana. Tek iza toga, znači, to je 9. i 10. mjesec, polovica 11. imat ćemo pravu informaciju što nam je u školama. Kakav nam je uopće sustav zapošljavanja u školstvu? S obzirom da evo mnogi se učitelji, posebice razredne nastave, konstantno žale da ne mogu doći do posla, da su konstantno po zamjenama, ali da ne mogu dobiti stalno zaposlenje u školi. A to je dosta jedan velik problem, zato što mi imamo fakultete, jako puno imamo ljudi, učitelja razne nastave, na Zavodu za zapošljavanje. Oni još uvijek mogu donekle upadati u te zamjene, imaju veću sreću nego učitelji u predmetnoj nastavi, jer u predmetnoj nastavi morate čekati 40 godina da neko ode u mirovinu da se otvori to jedno radno mjesto. U razrednoj nastavi je nešto malo bolje, ali zato ima jako puno kadra. Mislim da fakultet
To je opet problem našeg ministarstva, jer smo mi sve pod istim ministarstvom, gdje ne vodi brigu o tome koliko izlazi učitelja svake godine koji su završili fakultete u odnosu na broj onih koji će otići u mirovinu, a to mogu vrlo lako vidjeti i zaustaviti ako treba nekoliko možda generacija, nema više jednostavno upisa na te fakultete dok se ovi ne zaposle. Znači, mislim da o tome trebaju netko tko je odgovoran u tom ministarstvu, pa sam ministar, treba voditi jako puno računa. Inače, meni jako žao tih učitelja, pogotovo razredne nastave, dok jedni će, oni će meni dođu, kad bi ja znao ovako su njih, kad bi ja znao da ću čekat 10 godina na Zavodu za zapošljavanje, 11. dobiti mjesto, nema problema. Ali kad ja vidim da netko čeka 17, 20 godina i nikako dobi stalno radno mjesto, a drugi je završio u 6. mjesecu, diplomirao i 1.9. dobio stalno radno mjesto, onda se mi se pitamo kako, mi znamo kako. Ta ima ili jaku političku vezu, jer drugačije ne može dobiti, bilo županije, grada, načelnika, gradonačelnika, bilo svega, mm-hmm. ili samo ravnatelja. Jer inače bi bar najmanje čekao 10 godina da nije toga. Gospođo Zemunik, na samom smo kraju emisije. Štrajk učitelja, nastavnika, profesora se nastavlja dakle i sutra. I evo, samo za kraj, jedna poruka roditeljima. Opet, možda koji su se tek naknadno uključili u emisiju, poslati djecu. Tako je. Sutra je također štrajk u osnovnim srednjim školama, visokom i na visokim učilištima, na fakultetima. Roditelji su ti koji će odlučiti da li će djecu poslati u školu ili ne. Ja nisam tako, ja će njima sugerirati da pošalju ili ne pošalju, ali su mene moja unučad pitala hoće li sutra u školu, ja sam rekla ne. Dakle, neka ostanu kod kuće, a učitelji će i dalje štrajkati. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Hvala vama. Puno sreće u vašim zahtjevima. Hvala. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Poteštat. Budite s nama i za tjedan dana. Srećan pozdrav i laku noć.